Današnja poruka nam dolazi iz knjige Otkrivenje, posljednja knjiga u Bibliji. I ako se sjećate, prije svojih 2 godine, 2,5 smo prolazili prvih 5-6 poglavlja knjige Otkrivenja, ali mislim da bi trebali neke stvari isto i ponoviti. Ali evo, danas ćemo pročitati ovo prvo poglavlje i onda ćemo pogledati ovih prvih 3 stiha. Dakle, prvo poglavlje ćemo pogledati prva 3 stiha za naše proučavanje i onda ćemo vidjeti da li idemo dalje, nastavimo sa otkrivenjem ili ćemo da ponovimo sve te lekcije koje su sad itekako aktualne u naše vrijeme. Dakle, Otkrivenje poglavlje 1, pročitat ćemo stihove od 1 do 20, dakle cijelo poglavlje. I ako ste našli, to je strana 1346, zamolio bih vas da ustanete. Čitamo Božju riječ, Biblija kaže. Otkrivenje Isusa Krista, kojemu je Bog dao da pokaže slugama svojim što se treba ubrzo dogoditi, i on je to poslao i naznačio po svom anđeli, slugi svome Ivanu, koji je posvjedočio za riječ Božju i svjedočanstvo Isusa Krista i za sve što je vidio. Blažen je onaj koji čita i oni što slušaju riječ ovog proroštva i drže što je u njemu zapisano, jer vrijeme je blizu. Ivan, 7 crkvama u Aziji, milost vam i mir od onoga koji jest i koji je bio i koji dolazi. I od 7 duhova koji su pred njegovim prijestoljem. I od Isusa Krista, koji je vjerni svjedok, prvorođenac od mrtvih i knez kraljeva zemaljskih. Njemu koji nas je ljubio i svojom nas krvlju oprao od grijeha naših, te nas učinio kraljevima i svećenicima Bogu i Otcu svojemu. Njemu slava i vlast uvijek i zauvijek. Amen. Evo dolazi s oblacima i svako oko će ga vidjeti. I oni koji su ga probali i sva plemena zemaljska će naricati zbog njega. Da, amen. Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak, govori Gospodin. Onaj koji jest i koji je bio i koji dolazi, svesilni. Ja, Ivan, i brat vaš, i suzajedničar u nevolji i u kraljevstvu i postojanosti Isusa Krista, bio sam na otoku zvanom Patmos radi riječi Božje i radi svjedočanstva Isusa Krista. Bio sam u duhu u dan Gospodnji i začuo sam iza sebe snažan glas, kao glas trube, kako govori: ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji. I što vidiš, napiši u knjigu i pošalji 7 crkvama koje su u Aziji. U Efes, i u Smirnu, i u Pergam, i u Tijatiru, i u Sard, i u Filadelfiju, i u Laodiceju. I okrenuo sam se da vidim glas koji je govorio sa mnom, i pošto sam se okrenuo, vidio sam 7 zlatnih svječnjaka. A poslije 7 svječnjaka nekoga poput sina čovječeg, odjevenog u odjeću što seže do nogu i opasana oko prsiju zlatnim pojasom. Njegova glava i vlasi bile su bijele kao vuna, bijele kao snijeg, a oči su mu bile kao plamen ognjeni. I noge mu nalik njedi ulaštenoj, kao peći užarene. I glas mu kao šum mnogih voda. I imao je u desnici svoje 7 zvijezda. Iz usta njegovih izlazio je oštar dvosjekli mač, a lice mu je bilo kao sunce kad sjaji u svojoj snazi. I kad sam ga vidio, pao sam do njegovih nogu kao mrtav. On je stavio svoju desnicu na mene govoreći mi: ne boj se, ja sam prvi i posljednji, onaj koji živi. I bio sam mrtav, a evo živ sam za sva vremena. Amen. Imam ključeve pakla i smrti. Napiši ono što si vidio i ono što jest i ono što se ima dogoditi poslije. Potajstvo ovih 7 zvijezda koje si vidio u mojoj desnici i 7 zlatnih svječnjaka.
7 zvijezda, anđeli su 7 crkava, a 7 svječnjaka koje si vidio, 7 je crkava. Amen. Oče nebeski, hvala ti za tvoju svetu riječ i hvala ti da si dao sve zapisati za nas, nama za pouku. Molim te, pomogni, Gospodine, da nas ova tvoja riječ dotakne u srca i da nas približi tebi, da budemo oni koji će shvatiti da ti uskoro dolaziš, da je gotovo s ovim svijetom i ovom zemljom, da ćeš ti stvoriti novo nebo i novu zemlju. Molim te, pomogni nam svima da budemo dobri svjedoci za tebe, poput Ivana, apostola, poput mnogih kršćana kroz povijesti, da budemo oni koji će živjeti za tebe. Molim te u ime našeg spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Amen. Namjerno sam pročitao ovo cijelo poglavlje, malo duže trajalo, da vidite koja je snaga u Božoj riječi. Da osjetite, da vidite kako Biblija opisuje Isusa Krista. Mnogi ljudi koji ne poznaju Isusa će se jako iznenaditi kad ga gledaju. Tamo kasnije čitamo o Otkrivenju, vikat će gorama i brdima i bregovima da padnu na njih. Zato jer dolazi sveti Bog, Isus Krist. Vrijeme je blizu. Ovo Ivan piše prije 2000 godina. I on kaže vrijeme je blizu. Ako je on onda rekao vrijeme je blizu, onda možete zamisliti koliko smo mi bliže to vrijeme. I evo, možda za uvod, mogli bi jako puno o uvodu govoriti, u uvodu knjigu Otkrivenja, ali nećemo toliko, ali evo, samo da znate, evo tu sam veli Ivan da je bio prognan na otok Patmos radi Božje riječi i radi svjedočanstva Isusa Krista. Dakle, on je bio protjeran i je svjedočio za Boga i nažalost, evo, Biblija je vrlo, nažalost, na sreću, Biblija jasno kaže, ako ćeš propovijedati evanđelje, ako ćeš živjeti za Boga, ovaj svijet te neće podnositi. Oni će te progoniti. Ivan je bio u progonstvu. Ali i dalje u toj svojoj ljubavi svjedočio za Boga. I jedan apostol koji pretpostavlja da je živio oko 100 godina. I to su, dakle, napisao je to već u dubokoj starosti. Kad je Isus ga pozvao, dakle, dva brata Zebedeva, Ivan i Jakov je pozvao u službu, on je bio mladić. Neki kažu tineđer, 15-16 godina. Mislim da je posebno volio, znate da te mlade ljudi nekak više štimaju. Ali Isus ga je ljubio na jedan poseban način, zato je bio mlad. I sjetite se svih tih događaja, nećemo sad govoriti kako je tamo Ivan ležao na Isusovim grudima i tako dalje. I sada taj Ivan pred kraj svog života, znate da su ostali apostoli dali svoj život za Boga. Svi su stradali nasilnom smrću. Za Ivana ne znamo točno, možemo čak pretpostaviti da je umro, dakle, prirodnom smrću nakon toliko godina života. I sada, pred kraj njegovog života, Bog mu se objavljuje na jedan poseban način. I Bog mu govori ono što će se dogoditi. Interesantno. Govori mu proroštva, što će se dogoditi. I Bog od samog početka govori ljudima što će se događati. I često puta ljudi to ne vide, ali Biblija je proročka knjiga. Biblija govori. Stari zavjet je pun proročanstva, Novi zavjet je pun proročanstva. Bog nam želi govoriti. Evo, jedan stih iz Amosa. Evo, pogledajte, Amos, to vam je jedan od malih proroka. Tamo, pred kraj Starog zavjeta. Poglavlje 3, stih 7. I Bog kaže tamo, Amos. Kaže, ovdje, Amos 3.7. Zasigurno Gospodin Bog neće ništa učiniti, a da tajne svoje ne otkrije slugama svojim prorocima. Dakle, Bog otkriva svoje tajne. Bog je taj koji otkriva tajne. Ali što ovdje kaže? Kome će otkriti? Slugama svojim prorocima.
Da bi saznao i otkrio Božje tajne, prvo moraš postati sluga Božji. Danas ima jako puno onih koji govore o nekakvim objavama Božjim, a nisu sluge Božje, koji iskorištavaju ljude i tako dalje. Evo, punih je internet, možete pogledati. Punih je internet, koji sebe proglašavaju Božjim slugama, apostolima, ne znam, Božjim službenicama i tako dalje i tako dalje. Onda sramote Isusa umjesto da postanu pravi sluge Božje, nego sebe proglašavaju slugama. Dakle, moraš postati sluga Božji, onda će ti Bog objaviti tajne. Nema misli, ako malo čitaš Bibliju i tu 2 put se, 3 put se pomoliš, da ćeš sad ti poznati ne znam kakve dubine Božje. U svakom slučaju Bog želi objaviti svoje tajne, proročanstva, ali svojim slugama. Dakle, moraš postati Božji sluga. I onda vidimo da ovdje Ivan kaže o rečenicu koju ćemo, odnosno ovaj stih broj 3, s kojim ćemo danas imati poruku. Da ne idemo sad na neku širinu, dakle naša poruka dolazi iz stiha 3, gdje kaže: blažen je onaj koji čita i oni što slušaju riječ ovog proroštva i drže što je u njemu zapisano, jer vrijeme je blisko. Dakle, za našu poruku, blažen je onaj koji čita. Blažen je onaj koji čita. Što čita? Čita Božju riječ, Bibliju. Koji čita proroštvo ove knjige. Dakle, i odnosi se i na knjigu Otkrivenja, ali se odnosi i na cijelu Bibliju. I evo, tu sam, samo iz Evanđelja po Mateju sam izvadio stihove gdje Isus govori o tome da trebaš čitati Bibliju, da trebaš čitati Božju riječ. Evo pogledajte, Matej, kratko ćemo proći kroz te stihove, dakle nećemo analizirati situacije, događaje, kontekst ovoga, iako je to važno, ali u ovom trenutku nam je bitno ono što Isus kaže, dakle konkretno kada razgovara s ljudima. Evo pogledajte, krenemo od 12. poglavlja, Matej 12, stih 5, kaže ovako: ovdje Isus govori: ili zar niste čitali u zakonu kako u dane šabata svećenici u hramu oskvrnjuju šabat, a nedužni su? Stihu 3 isto kaže: a on ih je upitao: niste li čitali što je David učinio kad je ogladnio on i oni koji su bili s njim? Vidimo, Isus kaže: niste li čitali? Što su trebali čitati? Trebali su čitati Stari Zavjet, upoznat se sa Božjom riječi. Dalje pogledajte, poglavlje 19, stih 4, 19.4, Isus kaže, naravno pristupili smo tamo farizeji, slušavali ga, i sad mu kaže: a on je odgovorio rekaši: niste li čitali da onaj koji je stvorio u početku, stvorio ih je muško i žensko? Niste li čitali? Danas Bog pita ove ljude na ovom svijetu: niste li čitali da je Bog stvorio muško i žensko? Nema ništa između. Niste li čitali? Mnogi nisu čitali. Mnogi nisu čitali Bibliju, knjigu Postaka, gdje kaže Bog je stvorio muško i žensko, i muško i žensko stvorio je. Nisu čitali. Ili ne čitaju Božju riječ. Dalje idemo, stih 21, odnosno poglavlje 21, odmah 2 poglavlje iza, stih 15 i 16, 21, 15 i 16, Biblija kaže: a kad su glavari svećenički i pismoznanci vidjeli čudesa koje je činio i djecu kako viču u hramu i govore: Hosana, sinu Davidovu,
jako su se razljutili, pa su mu rekli: čuješ li što ovi govore? Na to im je Isus odgovorio: da, zar niste nikad čitali iz usta malenih i dojančadi upotpunio si hvalu. Vidimo, njemu su došli glavari svećenički pismoznanci. Dakle, vođe naroda, glavari, svećenički pismoznanci, oni koji su se bavili proučavanjem Starog Zavjeta, proučavanjem Biblije. Oni su došli do Isusa. I što im Isus kaže? Zar niste nikad čitali? Što su onda oni proučavali? Zar niste nikad čitali? Čitali su, nisu razumijeli, su čitali pa su preskakali. I evo danas, itekako, Isus pita ljude: zar niste nikad čitali? I mnogi danas se rade veliki glavari svećenički, veliki poznavatelji Biblije, a u stvari ne razumiju što Biblija govori. Zato Isus takvima kaže: zar niste nikad čitali? I puno toga je u Bibliji, ali ljudima to ne odgovara, ne paše im, pa to preskačeju, ne čitaju, ne žele znati istinu potpunu. A potpuna istina je u Bibliji. Mi sami se moramo pitati: čitamo li mi Bibliju? Čitamo li Bibliju? Koliko čitaš Bibliju? Kako čitaš? Samo da na brzinu pročitaš pa ideš na količinu. Svi znamo onaj recept: 3 poglavlja Starog Zavjeta, 1 poglavlje Novog Zavjeta, pročitaš Bibliju za godinu dana. I onda, nakon to ti postane rutina, nakon određenog vremena, i onda već ne znaš što čitaš. Dakle, nema tu nekakvog pravila. Treba čitati čim više, ali trebaš čitati da razumiješ ono što čitaš. Ne da jednog dana staneš pred Isusa i onda te Isus pita: zar nisi čitao? Ovisi kako čitaš. Trebaš čitati. Evo, pa i odmah dalje, evo, tu stigu vidimo 42, opet kaže Isus. Isus je rekao: da nikada niste čitali u pismima. Kamen koji su graditelji odbacili, taj je postao ugaoni zaglavnik. To je Gospodnje djelo i čudesno je u našim očima. Dakle, sve je pisalo u Bibliji, ali oni nisu čitali. Ili su čitali, pa nisu čitali otvorena srca da bi mogli razumjeti. I najžalostnije, Isus je došao među svoje i kaže tamo Biblija: i nisu ga prihvatili. Nisu ga prepoznali. Nek su ga razapeli na križu. Vikali su tamo: neka ovaj se razapne. Nažalost. I evo, nek nama Bog pomogne da mi čitamo Božju riječ. I da čitamo tako da razumijemo što čitamo. Da razumijemo što čitamo. Evo, želim vas potaknuti da čitate Bibliju. Da čitate Božju riječ. To je osnovno. To je osnov svega. Ako ne čitaš Bibliju, kako ćeš moći spoznati Boga? Mnogi danas imaju nekakva iskustva, ne zna kakve vizije, ne zna što, oni čitaju Bibliju. Da čitaju Bibliju ne bi se onda tako ponašali kako se ponašali. Nego ne čitaju Bibliju. To je problem. Evo, idemo dalje. Dakle, blažen je onaj koji čita. Ako želiš biti blažen, čitaj Bibliju. Čitaj Božju riječ. Čitaj Otkrivenje, čitaj sve knjige u Bibliji. Dalje kaže: i oni što slušaju njegovu riječ. Blaženi su i oni koji slušaju njegovu riječ. Ne možeš slušati njegovu riječ. U crkvi, kad dođeš u crkvi, ti slušaš Božju riječ. I kad si otvorena srca prema Božjoj riječi. Zato Isus puno puta kaže: tko ima uho da čuje, neka čuje. Dakle, slušati Božju riječ. Čitati i slušati. Jako je važno što čitamo i slušamo. Jer to ulazi u naš um i kreira naš mozak. Ako čitaš loše, onda će tvoj mozak se malo već izvrnuti na loše. Ako slušaš loše, evo, govorili smo neki put o muzici ovdje isto.
Kakvu muziku slušaš? Da li ta muzika slavi đavola ili slavi Boga? I tako dalje, da ne idemo sad u to, ali u svakom slučaju, evo, slušajte Božju riječ. Blaženi su oni koji slušaju. Evo, pogledajte jedan samo stih iz Lukinog evanđelja, Luka 6:17. Luka 6:17. Luka 6:17. Kaže, tada je sišao s njima i zaustavio se na ravnici, a bilo je mnoštvo njegovih učenika i veliko mnoštvo naroda iz cijele Judeje i Jeruzalema, te iz primorja Tira i Sidona, koji su došli slušati ga i ozdraviti od svojih bolesti. Trebaš doći slušati Isusa, slušati Božju riječ. Božju riječ možeš slušati tako da čitaš i da onda upijaš ono što čitaš, isto tako da dolaziš u crkvu, da slušaš Božju riječ. Da gledaš i dobre propovjedi koje su ti danas, evo mogućnosti da gledaš. Da slušaš Božju riječ, da razmišljaš o njoj, da proučavaš. I Bog nas poziva da slušamo njegovo, da slušamo Isusa. I evo, zadnja točka iz ovog kratkog stiha kaže, blažen je onaj koji drže što je u njemu zapisano. Znači, blaženi su oni koji čitaju, blaženi su oni koji slušaju riječ i blaženi su oni koji drže što je u njemu zapisano. To nas sad dovodi do toga da moramo držati, to je obdržavati, izvršavati ono što je u Božjoj riječi. Znači, kada pročitaš, kada to slušaš i čuješ, uvidiš, onda to trebaš i držati. Dakle, držati Božju riječ. Ne samo slažiš se s tim, a onda radiš po svoje, nego da držiš Božju riječ. Držati Božju riječ. Evo, pogledajte tu, imam stihove iz Lukinog evanđelja, poglavlje 11, stihovi 27 i 28. I dogodilo se, dok je on to govorio, da je neka žena iz mnoštva podigla svoj glas pa mu rekla, blažena utroba koja te nosila i prsa koja si sisala. A on je rekao, još više su blaženi oni koji slušaju riječ Božju i drže je. Isus jasno kaže, blaženi, ako želiš biti blažen, blagoslovljen, trebaš slušati i držati Božju riječ. Naravno, ovo se odnosilo na Mariju. Kad su došli iz mnoštva neka žena i rekla, blažena utroba koja te nosila i prsa koja se sisala. On je rekao, još su više blaženi oni koji slušaju riječ Božju i drže. Dakle, što Isus kaže? Blažena je njegova majka, ali još su više blaženi oni koji slušaju riječ i izvršavaju. Dakle, što stavlja? Mariju stavlja u isti nivo kao i sve ostalo. I znamo da je Marija bila njegova zemaljska majka, koju mi poštujemo, ali ju ne štujemo. Nigdje u Bibliji ne vidimo da piše da treba štovati Mariju. Nigde. Imali smo o tome tu propovjedi, tekstove i tako dalje. Mi ju poštujemo. I najgore mi je ono pitanje kad kaže, vi ne vjerujete u Mariju. Vjerujemo mi u Mariju, vjerujemo da ona rodila Isusa. Ali ju ne štujemo kao svu spasiteljicu ili ne znam, Božicu, božanstvo ili ne znam što. Isus sam kaže to. Ona sama kaže, kliče, duša moja, spasitelju moj. Znači, ako ona treba spasitelja, kako ona može biti spasiteljica? I tako dalje, da sad ne govorim, ima desetke tekstova koje vrlo jasno govore o tome. Vrlo jasno. I nažalost neki samo to preskaču, kao nebitno, pa nema veze.
Pa ima veze. Trebaš se moliti Bogu jedinome, Isusu Kristu, a ne Mariji. Dakle, ovdje Isus kaže da su blaženi. Onaj, želiš imati blaženstvo, trebaš čitati Božju riječ, slušati Božju riječ i držati ono što je zapisano. Dakle, držati ono što ti Biblija daje. Biblija ti daje upute za tvoj život. Upute za tvoj život kako možeš biti blažen. Evo, želiš biti blažen? Evo, Biblija ti daje upute. Ima hrpu uputa i tako dalje, mogu bi to čitati, mogu bi napraviti, 10 poruka na tu temu. Najpoznatije ovo, ajde, to ćemo pročitati iz Mateja, poglavlje 5, propovjed na gori. Blaženstvo, moramo to pročitati. To je temelj na neki način nekakvog biblijskog proučavanja u vezi blaženstava. Evo, pročitat ćemo tih prvih 12 stihova. Dakle, propovjed na gori. Dakle, jedna od najvažnijih poruka koju Isus dao odmah na samom početku svoje službe. Evo, čitamo i kaže: I kad je ugledao mnoštvo, popeo se na goru, a kad je sjeo, prišli su mu njegovi učenici. I on je otvorio svoje usta te ih poučavao govoreći: Blaženi siromašni duhom, jer njihovo je kraljestvo nebesko. Blaženi koji tuguju, jer će biti utješeni. Blaženi krotki, jer će baštiniti zemlju. Blaženi koji gladuju i žeđaju za pravednošću, jer će biti nasićeni. Blaženi milosrdni, jer će zadobiti milosrđe. Blaženi čisti u srcu, jer će Boga gledati. Blaženi mirotvorci, jer će se zvati djecom Božjom. Blaženi oni koji su progonjeni radi pravednosti, jer je njihovo kraljestvo nebesko. Blaženi ste kad vas budu grdili i progonili radi mene i protiv vas lažno govorili svakojako zlo. Radujte se i veselite, jer je velika vaša nagrada u nebu, jer su tako progonili proroke koji su bili prije vas. Evo, imate blaženstvo. Nećemo sad ulaziti pojedinačno, jako interesantno, svako. I ovo prvo je uvijek bilo mnogim ljudima problematično, jer ne razumiju što to znači biti siromašan duhom. Blaženi siromašni duhom. Što to znači biti siromašan duhom? To znači biti prazan svog ega, svog duha. Da možeš dopustiti da se isprazniš, da možeš dopustiti da Duh Sveti uđe u tebe. I znate kad se to događa? To se događa u onom trenutku kad povjeruješ u Isusa Krista i prihvatiš ga kao spasitelja. Kad kažeš, Bože, ne ja nego ti. To znači blaženi siromašni duhom, blaženi ponizni, koji su spremni prihvatiti Duha Božja. Ti će imati blaženstvo. Mnogi to ne razumiju, kako siromašan duhom, kaj to znači, ne to u suprotnosti s današnjom idejom nekakvog bogatstva u duhu, kao sretnem jednog koji se bavi tom istočnjačkom filozofijom, pa me pita, radiš na sebi? Pita, da li ja radim na sebi, ne? Ja sam odgovorio, da, molim se Bogu da mi ispuni Sveti Duh, tak radim na sebi. Jer oni svi kao se žele, ne znam, duhovno, ne znam, uzdići, ne znam što, doživjeti nešto i tako dalje. No evo da se vratimo na našu poruku danas. Blažen je onaj koji čita. Koji čita Božju riječ, koji čita otkrivenje. Blažen je onaj koji sluša. I blažen je onaj koji drži što je zapisano.